jedna kulturno-umjetničko društvo Frane Valović, u druge žene veteranice. Scenski prizak, prikaz Ušetao sam se jutro rano. Prikaz pjesama i plesovi iz veteranca. Izvešće izvorne pjesme Ušetao sam se, Katalena Tanca, Vilar i Oj Popina. Lokalitet koji potiče prikazana građa veteranice. Za scenu priredala voditeljica folklorne grupe Marina Njerš, voditelj glazbenog sastava Dino Ciganek, voditelj pjevanja Miran Blažić.